tog dana se desio jedan tragičan događaj koji je ostavio žrtve na ovom mjestu, a to je bilo za vrijeme angloameričke okupacije, znači drugi svjetski rat je već bio završio, Pula je bila pod angloameričkom vojnom upravom, međutim, bez obzira na to, u Puli su djelovale razne organizacije, društvene, političke, sindikalne i to, a to je povezano s time što je vlasnik tadašnjeg mlina bila obitelj Sansa iz Vodnjana koji su htjeli te strojeve odnijeti u Italiju, tako da praktički ne znam koliko ljudi to radili, bili je veliko priličan broj ljudi koji su radili, bili bi ostali bez posla, bez strojeva, bez osnovnih sredstava za rad. I ti ljudi su se protivili tome da se ti strojevi oduzmu i da su odvezli u Italiju, to u toj paljbi koja je nastala, evo tri velike žrtve su tu ostale, a mi sa velikim pijetetom i sa velikim osjećajem i sa velikim ponosom uvijek se sjetimo tih žrtava, svake godine to masovno obilježavamo koliko možemo. I Pula je uvijek bila antifašistička, Pula je ostat antifašistička i Pula dala svoj veliki doprinos u priključenju matice Istre, matici zemlji. Tako da, kažem, mi to obilježavamo svake godine, kao što se vidi ove godine bilo dosta ljudi. I to se uklapa naš program i mi ostajemo dosta na tome da pored ostalih značajnih događaja i ovoga posebno obilježavamo sa posebnim osjećajem, sa posebnim poštovanjem.